Najavljeno poskupljenje električne energije odnosi se na potrošače koji se tržišno opskrbljuju. Takvih je znatno manji broj od broja malih potrošača, ali troše mnogo više ukupne energije, pa tako Elektroprivreda Bosne i Hercegovine isporučuje 40, a Elektroprivreda Hrvatske zajednice Herceg Bosne 32% energije na području federacije. Elektroprivreda Republike Srpske u svom entitetu velikim potrošačima isporučuje 40% ukupne električne energije. Što se tiče domaćinstava, oni su bezbrižni i neće biti povećanja cijena električne energije. Što se tiče privrede, mi sa privredom imamo usaglašene stavove da već treća godina postoji postepeno povećanje cijena električne energije. Elektroprivreda Hrvatske zajednice Herceg Bosne neće podizati cijene električne energije korisnicima univerzalne usluge, a to su kućanstva, malo gospodarstvo, odnosno obrtnici i ti manji poduzetnici. Kada je u pitanju to javno snabdijevanje, odnosno univerzalna usluga u kojoj između ostalog su i kupci iz kategorije domaćinstva, ali i skoro 55.000 privrednih subjekata, neće doći do poskupljenja električne energije. Unatoč najavama da se poskupljenje odnose isključivo na gospodarstveni sektor, iz ureda ombudsmana poručuju kako je samo pitanje vremena poskupljenje električne energije i za mala domaćinstva. Neminovno je da će uskoro poskupjeti i cijena rada koja će se lančanom reakcijom odnositi i na cijene proizvoda. Mehanizme za regulaciju cijena električne energije imaju entitetske vlade koje mogu da nađu balans profitabilnosti poslovanja elektroprivreda u Bosni i Hercegovini s jedne strane, a s druge strane održavanja tržišno kontroliranih, reguliranih normalnih cijena koje mogu osigurati profitabilnost poslovanja gospodarstvu. Iako regulatorne komisije nemaju nadležnost nad formiranjem tržišnih cijena, navode kako je vlada, kao većinski vlasnik elektroprivreda, ta koja treba donijeti mjere za zaštitu malih potrošača. Elektroprivreda, iako nema ulogu da vodi neku socijalnu politiku, ipak je preuzela, mislim, na sebe da štiti cijenom kućanstva, dok vlada do se ne donese program zaštite socijalno ugroženih kupaca, koji kod nas, nažalost, u federaciji ne postoji, a imamo odavno tu zadaću da ga donese. Dok se još pregovara o povećanju električne energije za velike potrošače, neminovno je da će se poskupljenje odraziti i na život građana.